Dobar dan, pokazat ću vam danas kako u Photoshopu slagati sitne detaljčice, na primjer skloniti krupnjak ili bilo šta. Sad ćete vidjeti, ovo sam ja radio na primjer. Sve, i nebo ofarbat, kako ofarbat kosu, to ste već imali. Sakrio sam senku. Evo kako na primjer. Uzmete pečat, povećate koliko hoćete. Uzmete Alt, stisnete Alt, stisnete gdje hoćete da vam uzima isto i stisnete. Ja, vidite kako to. I opet. I samo od sebe nestaje. Eto. To je jedno lako zato što je velike površine, ništa se ne vidi. A ovdje, na primjer, povećate sliku, isto pečat, smanjite sad koliko vam treba. Tako si stavila T, stavite pored i polako. I ne držite stisnut, nego stisnete pa pustite, stisnete pa pustite. Stisnite pa pustite. Opet Alt stisnete tu da označi polako i to radi. Vidite kako smagijete. On to jest uzima te materijale, tu boju. Mnogo jednostavno. Kosu znate, kako nebo znate. Evo ovdje, na primjer isto. Što dalje, to je sitniji detaljčić. Opa. Evo ga, ne vidite nebo više. Vidite kako sam. Malo gledate da tih nema preseka, se ne vidi. Evo ga, to je to. Mogu da vam pokažem kako, na primjer, oko ili tako nešto sakriti. To je vrlo jednostavno. Sad da nađem sliku. Ja, uzete povećate, na primjer u nos. Stisnete Hanzabas i povučete. I on sam prilepi. To jest isto malo po malo. I opet i ovdje. Samo najsigurnije ako hoćete. I evo nema rupe. Ne uredi toliko savršeno. Uzmete pečat, označite i malo tapkate. Tako jako. Evo vidite kako nestaje. Tako prave ponekad i modrice ljudima. Tako što uzu tapka. Malo po malo se ne vidi prilaz taj. Da se ne vidi Photoshop. Sad se možda vidi zato što sam preteo. Ali što se polako radite, to se neće ne vidjeti. Malo je sad rupa. Eto vidite, to je to. Kako napravimo modricu? Uzmu ovako. Alt tu negdje i samo stavi tu. Povećaju. Uzmu boju, nešto plavo svjetlo, sam malo posta i tek. I to je to. Eto vidite. Hvala na gledanosti, doviđenja.